Zimski solsticij. Najkraći dan u godini, kad nam zora kasni, a sumrak žuri. Zašto je sunce tako lijeno zimi? I primali istu plaću za manju satnicu? Riječ solsticij dolazi od latinske riječi solsticium. Sol je sunce, a nastavak stit dolazi od stare, što znači stajati. Iz tog razloga je solsticij poznat i kao suncostaj. Pratimo li poziciju sunca na podnevnom nebu između ljetnog i zimskog solsticija, primijetit ćemo da je ono, kako smo bliže zimi, sve niže. Zatim se, nakon zimskog solsticija, gdje prividno zastane u svom gibanju, postupno krene ponovo udaljavati od horizonta. Ovo je prividni luk na našem nebu koji sunce prijeđe na dan ljetnog solsticija. Usporedimo li to s lukom na dan zimskog solsticija, stvari postaju jasnije. Sunce je zimi nisko, bliže horizontu, a time je i njegov prividni put našim nebom kraći. Ali zašto je to tako? Je li možda dan kraći i zima hladnija jer smo tada udaljeniji od sunca? Ne. Štoviše, za vrijeme naše zime Zemlja je u perihelu, točki najbližoj suncu. Razlika između udaljenosti od sunca tijekom zemljinog perihela i afela, kad je najdalje, malena je i ne utječe na uvjete na Zemlji. U smjeni godišnjih doba možemo uživati samo zbog nagiba zemljine osi. Zemlja je nagnuta približno 23,5 stupnja u odnosu na ravninu gibanja, odnosno ekliptiku. Ona se tako nagnuta vrti oko svoje osi i putuje oko sunca. Zimski solsticij je trenutak u kojem je naša polovica Zemlje, sjeverna hemisfera, nagnuta najdalje od sunca. U istom trenutku je na južnoj hemisferi, koja je nagnuta prema suncu, ljetni solsticij. Iz tog razloga, tada je kod nas sunce u podne najniže na nebu. Imamo najkraći dan i najdužu noć u godini. I kad kažem trenutak, zbilja mislim trenutak. Zemlja neprestano putuje oko sunca, pa tako nakon zimskog solsticija dani postepeno postaju duži i sunce nam je sve više na nebu. Proljeće polako, ali sigurno stiže. Biljke će procvasti i ptičice propjevati. Zato niti ne čudi što su brojne kulture kroz povijest stvorile razne tradicije kojima obilježavaju solsticij. Koliko god mračno bilo, sunce će se ponovo vratiti. Barem do ljetnog solsticija, nakon kojeg dani opet postepeno bivaju sve kraći i ciklus se ponavlja. Želimo li zakoračiti u znanost, možemo napraviti i eksperiment, te provjeriti temeljnu tvrdnju ove epizode Znanstvenutka. Dakle, ja vam kažem da je zimi sunce u podne nisko na nebu, a ljeti visoko. Ako ta razlika zaista postoji, zimi će sjene biti dulje nego ljeti. Izmjerite duljinu sjene nekog objekta točno u podne na dan ili oko dana zimskog i ljetnog solsticija. Samo pazite da koristite isti objekt ili objekt iste duljine, te da je on postavljen okomito u odnosu na tlo. Ako želite biti zbilja točni, koristite sunčevo vrijeme i mjerite točno kada ono prolazi iznad meridijana vaše lokacije. To ćete morati pronaći sami. I za 6 mjeseci javite rezultate. Sretno!